Dizajneri, arhitekti, filmski, televizijski djelatnici, glazbenici. Što im je zajedničko? Kreativnost. Uloga i potencijal ovih i sličnih zanimanja u gospodarskom razvoju i stvaranju novih radnih mjesta tema su prvog samita kreativnih i kulturnih industrija u zagrebačkom MS-u. Teško se boriti sa time da ste vi samo kvalitetni. To je davno iza nas, to je davno prošlo. Danas vi na tržištu imate borbu koja mora biti povezana sa emocijom, sa osjećajem. Više uopće nije važno ono što vi mislite kao proizvođač, nego ono što misli kupac, a samim time je to sve vođeno jako puno imidžem, a tu su kreativne industrije idealne. A one su u Europskoj uniji treća industrija prema broju zaposlenih. Ovdje, kao i u Engleskoj, u fokusu obrazovnog sustava su znanost, tehnologija i matematika. I to je u redu. Ali isto tako važno je studirati i umjetnost. Za budućnost svjetske ekonomije mislim da je to jako važno. U cijelom svijetu vlade počinju shvaćati koliko je važno mijenjati obrazovni sustav, da bi se stvarale vještine koje ljudima trebaju za nove industrije. Kako svladavaju vještine potrebne za nove industrije pokazala je i popratna izložba studenata grafičkog, produkt i modnog dizajna. Školovanje mladih kreativaca kod nas još nije dovoljno prilagođeno zahtjevima visokotehnologiziranog društva. Ovaj kolegij kreativni laboratorij je jedan takav pokušaj da se dakle u visokom obrazovanju povezuju iskustva znanosti i umjetnosti, odnosno da se radi timski i da se radi na konkretnim projektima koji dakle mogu zaživjeti u realnom životu. Hrvatski kreativci imaju što reći, no bez potpore institucija i gospodarske strategije te ulaganja u malo i srednje poduzetništvo, njihovi radovi i uspjesi ostaće tek usamljeni primjeri.